Knjiga još jedna u nizu, ne izdvaja se ni po čemu, čak ni naslovu. Tek ime autora privlači pažnju. Igor Lukšić knjigu poezije izdao prije 10 godina i to nije jedino po čemu se razlikuje od onoga koga će naslijediti na poziciji premijera. Lukšićevi školski drugovi kažu da je i njegov muzički ukus, recimo, drugačiji. Someone's always there. Yeah! 14. juna Igor Lukšić napunio je 34 godine, što znači da će premijer u ostavci i dalje biti najmlađi premijer. Lukšić je u Baru, gdje je rođen, završio osnovnu i srednju školu. Prije nego je napunio 30 godina, na Ekonomskom fakultetu u Podgorici je diplomirao, magistrirao i doktorirao, i to sa prosječnom ocjenom 9,5. Završio je nekoliko specijalističkih kurseva od Beča preko Vašingtona do Beograda. Govori engleski jezik, služi se francuskim i italijanskim. U braku sa Natašom ima kćerke Sofi i Dariju. Sa još svježom diplomom, 22 godine i članskom kartom vladajuće stranke, Lukšić se zaposlio kao saradnik u Ministarstvu spoljnih poslova, nastavio kao savjetnik u DPS-u, poslanik u Skupštini Srbije i Crne Gore i Crne Gore i u kraćem periodu kao savjetnik premijera za odnose sa javnošću. U ovu zgradu je ušao sa 27 godina, pravo u ministarsku fotelju i tako postao najmlađi ministar i najmlađi potpredsjednik vlade. Sam početak njegovog ministrovanja je obilježilo to što je u istom periodu služio i vojni rok. Odijelo ipak nije zamijenio uniformom, ni ministarsku vojničkom platom. Održao je osnovcima nekoliko predavanja o preduzetništvu i tako ispunio obavezu. Zamjera mu se i to da je odriješio državnu kesu i dao 44 miliona za spas Prve banke, ali je i kao ministar financija ukinuo mogućnost svim ministrima da primaju po više nadoknada u radnim tijelima. Za ministarskih mandata bio je uglavnom dostupan medijima, piše blog, a ministarstvo ima svoj kanal na YouTube-u. Ljubitelj je košarke i predsjednik Košarkaškog saveza Crne Gore. Trenutno po podršci, bar u virtualnom svijetu, budući nije ni prinijeti aktualnom premijeru, ali vjerovatno će se, kad sjedne na stolicu sa njegove lijeve strane, i to promijeniti, a vrlo vjerovatno će tada i knjiga smijeha ređe biti na policama biblioteka.